Dragi prijatelji, slušatelji Radio Marije, dobrodošli na ovaj dobrotvorni koncert u organizaciji Hrvatskog uredništva Radio Marije, kojeg sprovodimo u okviru ovogodišnjeg marijatona 2021. pod sloganom Svjedoci nade. Za opstanak i budućnost jedinog katoličkog radija u Republici Srbiji. Radio Marija promiče Kristovu radosnu vijest diljem svijeta pod zaštitom i po zagovoru naše nebeske Majke Marije. Ako nadu nosimo u srcu, ako nas ona nosi u trenucima zdvajanja, moći ćemo je svjedočiti i drugima. Svi mi, kao velika obitelj, nosimo nadu u srcu za opstanak i napredak emitiranja Radio Marije Srbije. Putem valova ovoga radija želimo i dalje navještati radosnu vijest onima koji traže istinu i smisao života. Svakim vašim darom i bilo kojim znakom potpore i vi pomažete Radio Mariji da nastavi činiti dobro. Srdačno pozdravljamo sve vas ovdje prisutne u crkvi Svetog Mihovila Arkanđela u Subotici, u dragoj nam Franjevačkoj ili Staroj crkvi. Srdačno pozdravljamo i sve slušatelje Radio Marije koji nas prate putem frekvencija našega radija te putem internetskih mreža. Svojim nastupima večeras će nam uljepšati i povećati našu nadu i pouzdanje u Gospodina, vokalno-instrumentalni sastav Ritam vjere te molitvena zajednica Proroci. Ugodno se smjestite, vi koji ste ovdje u crkvi, kao i naši slušatelji pored svojih radio prijemnika. Započinje večer slavljenja. Slavimo, hvalimo i veličajmo našega Gospodina pjesmom i molitvom.
što je zajedničko Radio Mariji i pjevačima i instrumentalistima ovdje. Kakva je velika moć u tome. Glas je izlazna i ulazna informacija čovjeku. Izlazna kad želimo zavapiti od bola, nekoga utješiti, iskazati mu ljubav. Ulazna kada nekoga trebamo ili želimo od nekoga nešto primiti. Gesto večerašnjeg susreta je svjedoci nade. Glas preko radija često može dotaknuti nekoga sasvim daleko, nekoga kome će taj glas, taj dan biti jedini ljudski kontakt. Za mnoge, Radio Marija tračak je te nade. U izolaciji sve prisutnijoj u našem društvu. Zato budimo svjedoci te nade. Večeras našom pjesmom, a svaki dan pomaganjem i održavanjem radija, sredstvo prenošenja te nade potrebitima. Zavesaj na pučinu mora,
drago mi je da smo se okupili u ovom broju u slavljenju Gospodina. I ono što pokušavam uvek kada slavimo Gospodina, to je doneti jednu svežinu, jednu novu nadu u naše živote, tako što ćemo pokušati posvestiti sebi da je Bog živ i da je prisutan među nama. Živimo posebno danas možda više nego ikad u nekom vremenu nesigurnosti. Sve je nesigurno, naše poslovi, okruženje, odnosi unutar naših obitelji. I zato pokušavamo izgraditi jedno novo poverenje u Gospodina. Ta naša ograničenost zbog toga što se činimo nesigurni, ta naša zgrčenost ne može otvoriti put Gospodinu da nam da milosti koje su nam potrebne. I mislim da više nego ikad je potrebno da se otvorimo Gospodinu, jer On zna ono što nam je najpotrebnije, On može da nam otvori puteve koji su pred nama i želi naše srce koje će ga slaviti. Evo u narednim minutima mi ćemo pokušati barem malo probati proslaviti Gospodina i izazvati njegovu prisutnost u ovu crkvu, u naše srca, u Radio Mariju i u svaku obitelj koja sluša Radio Mariju.
tebi se ispunja zavjet, molitve uslišuješ. Svaka put dolazi k tebi pod teretom grijeha. Naši nas prijestupi taru, ti ih pomiruješ. Blažen kog izabran i k sebi uzem, on boravi u dvorima tvojim. Daj da se nasjetimo dobrima doma tvoga i svetošću tvoga hrama. Čudesno nas uslišuješ u pravednosti svojoj. O Bože, spasenje naše, nado svih krajeva svijeta i mora dalekih. Učvršćuješ bregove jakošću svojom, silom opasan. Krotiš kupu mora, kupu valova i kupu naroda. Oni što žive na kraj svijeta, boje se znamenja tvojih, tve jutra i večer radošću napuniš. Ti pohodi i zemlju i ti je natopi, obogati nju veoma. Božja se rijeka vodom napuni. Ti
pripravi ljudima žito. Ovako pripremi zemlju. Brazde joj natopi, grude joj poravna, kišom je omekša, usjevi joj blagoslovi. Ti okruni godinu dobrotom svojom, plodnost niče za stopama tvojim. Pustinski pašnjaci kaplju od obilja, brežuljci se pašu radošću. Njive se kite stadima, doline se pokrivaju žitom, svadka klicanje, pjesma.
Gospodine, obraćamo se Tebi danas i pozdravljamo Te u Tvome domu, okupljeni u Tvom imenu. Došli smo Ti danas da Ti hvalu, da Ti slavu, iskazati čast. Došli smo u Tebe položiti sva naša nadanja, sva naša očekivanja. Ti, Gospodine, znaš svako srce ovdje danas, znaš svaku osobu, znaš sve njene misli, znaš sve situacije kroz koje svako od nas po nosu prolazi. Znaš svaku bol, svaku odluku koju se treba donijeti. Zato jer si Ti, Gospodin, koji je blizu, kojemu je stalo do svoga naroda, do svakoga čovjeka, do svakoga srca. Ti si Bog koji je ovdje, koji je živ, koji je sve prisutan. I Ti želiš ući u svaku poru našeg života. I zato, dragi brate i draga sestra, danas koji smo se okupili ovdje,
nebitno kroz koju situaciju trenutno prolazili. Nebitno šta bilo, koliko teško bilo. Gospodin, Bog naš, On je iznad svake situacije i sve vodi. I zato, umjesto da padaš u očaj ili da okrećeš leđa Bogu ili da ga jednostavno ignorišeš, dođi mu danas i reci mu: dođi u moje srce, dođi u moje misli, dođi i pohodi me, obnovi me, ispuni me. Svako od nas, Gospodine, danas želi sve svoje nade položiti u Tebe, svo svoje uzdanje. A ponekad to je tako teško. Ne znamo kako, ali evo, neka ovo veče, neka ovaj trenutak bude početak našeg novog koraka sa Tobom. I zato te molimo danas da nam svima daš novo srce, ono srce koje će Tebe prepoznavati, ono srce koje će Tebe slušati, koje će Ti biti blizu. Da kad dođu oluje, može reći: hvala Ti na ovome, ali da kad su i mirni trenuci kažu: hvala Ti na ovome. Da zna reći, isto kao i u psalmu: Bože, spasenje moje, Bože, nado moja, utvrdo moja, tvrđavo moja, pećino koje se utječe. U Tebi je svo moje uzdanje.
Objavi nam se, Bože. Objavi nam se da si živi Bog u našem životu, bilo kojoj osobi. Objavi se i pouči da možemo imati pouzdanje u Tebe. Kada su teške situacije, kada je beznađe, kada je neimaština, kada ostanemo bez posla, kada ne znamo kako će izgledati sutra, kada ne znamo kako ćemo platiti račune, kada nemamo što jesti, Ti, Gospodine, stavljaš te situacije da bi se obratili Tebi. Otvaraš nas za još veće milosti. Nauči nas pouzdanju Tebi, unatoč svemu. Nauči nas da računamo na Tvoje snage, a ne na naše.
Evo, uživali smo u ovim predivnim pjesmama koje su izveli naši večerašnji dobročinitelji, vokalno-instrumentalni sastav Ritam vjere. I molitvena zajednica Proroci. Stoga evo, pozivam vas još jedan puta, jedan ogroman pljesak da ih pozdravimo i da ih se zahvalimo. Evo, na kraju našeg večerašnjeg dobrotvornog koncerta i ovog duhovnog susreta sa Bogom obratit će nam se i monsignor dr. Andrija Anišić, glavni i odgovorni urednik programa Radio Marije Srbije. Dragi prijatelji i slušatelji Radio Marije, draga braćo i sestre, ove vrele večeri okupili smo se sa željom da postanemo i budemo svjedoci nade. Što znači biti svjedok nade? Nadati se i biti svjedok nade nije baš isto. Nadati se je jedno. Nadam se da ćemo uspjeti postići ono zbog čega gajimo nadu u srcu. Recimo da ćemo ozdraviti, mladi na primjer da će položiti ispite. Ponekad se moramo nadati da ćemo riješiti svoje financijske probleme. Oni koji traže posao da će ga naći. A kad se naše nade ostvare, onda možemo svjedočiti kako se nismo uzalud nadali i da je dobro i da se isplati nadati se. Svjedok, dakle, može biti samo onaj tko zna istinu i koji je bio prisutan i vidio neki događaj. Pa tako i svjedok nade može biti samo onaj koji je doživio ispunjenje onoga čemu se nada. U Svetom pismu nalazimo puno primjera nade. Jedna od najpoznatijih nada koja je ispunjena je ona Abrahamova. U nadi protiv svake nade povjerova Abraham da postane ocem naroda mnogih. Sveti Petar potiče: budite uvijek spremni na odgovor svakomu koji od vas zatraži obrazloženje nade koja je u vama. A Sveti Pavao pak ističe u poslanici Rimljanima da po Isusu Kristu imamo pristup milosti u kojoj stojimo i dičimo se nadom slave Božje. I ne samo to. Mi se dičimo i u nevoljama jer znamo nevolja rađa postojanošću, postojanost prokušanošću, prokušanost nadom. Nada pak ne postiđuje, da ljubav je Božja razlivena u srcima našim po Duhu Svetom koji nam je dan. Hvala vam, draga braće i sestre, dragi prijatelji i slušatelji Radio Marije, što nam pomažete i što ćete nam u budućnosti još više pomagati da možemo postati i biti svjedoci naše nade. Da možemo svjedočiti da nada ne postiđuje, jer je vaša djelotvorna, konkretna ljubav prema Radio Mariji bila razvidena u vašim srcima po Duhu Svetom koji vam je dan i koji vas je nadahnuo da nam pomognete svojim novčanim prilozima, svojim molitvama i žrtvama. Mi se ne nadamo da će nam ovaj jedan dobrotvorni koncert omogućiti naš dalji rad. Odgovorno vodstvo Radio Marije, dr. Dražen Marić, predsjednik naše udruge Marija, Nikola Jeramazović, koordinator naše Radio Marije i ja kao urednik, već smo imali puno akcija i u nadi tražili pomoć na sve strane kako ne bismo morali prestati s emitiranjem našeg programa. Tražili smo i dobili pomoć od biskupa Republike Hrvatske, tražili smo pomoć od Hrvatskog nacionalnog vijeća, puni nade tražili smo pomoć od institucija Republike Hrvatske preko veleposlanstva i generalnog konzulata Republike Hrvatske u Beogradu i Subotici. Tražili smo pomoć hrvatskih katoličkih misija diljem svijeta.
naš koordinator Nikola napiše desetke projekata godišnje u nadi da će nam projekti biti odobreni. U nadi da nam može pomoći posjetili smo nas trojicom ponedjeljak i našeg biskupa Slavka. Više puta smo bili i kod nadbiskupa Hočevara. Gotovo svaki dan, puni nade, putem valova našeg radija obraćamo se i vama, dragi naši slušatelji. Znamo da smo vam dosadni, ali mi drugačije ne možemo, jer nam svjetska obitelj Radio Marije više nije u mogućnosti pomagati financijski. Reklame i marketing ne smijemo imati i zato zadnjih godina stalno molimo vašu pomoć na različite načine. Najjednostavnije i najučinkovitije bi bilo kad bi, na primjer, svi koji nas slušaju mjesečno izdvojili po 1 eur, Nikola je skromnio, kaže 50 dinara, ja 1 eur, ali tko će to od vas kupiti, dobro je primijetio naš biskup Slavko ponedjeljak. No jedno je sigurno, mi ne tražimo pomoć za sebe, nego za vas, osobito za one naše slušatelje koji svjedoče da im Radio Marija jako puno znači. A to su naši stari i bolesni slušatelji koji su vezani uz krevet ili iz svoje kuće i stanove. U nizu svih tih nadanja dogodio se i večerašnji dobrotvorni koncert. Hvala svim članovima Visarita vjere, svim članovima molitvene zajednice Proroci, što su svojom ljubavlju i nastupom očitovali da nam žele pomoći i da smatraju da je Radio Marija važan medij koji nam pomaže rasti u vjeri, nadi i ljubavi. Hvala braći Franjevcima na čelu s Marjanom Frazdenkom. Hvala i našim djelatnicima Dariju, Darku i Marini, kao i svim našim voditeljima emisije i volonterima na svakoj pomoći i svakom radu i trudu. I hvala svima vama koji ste večeras bili s nama. Uzvratio svojim milostima i blagoslovom milosrdni i dobri Bog ljubavi svima koji su nam već pomogli i koji će nam u buduće pomagati. Puni smo nade da ćemo vam još dugo moći upućivati pozdrav, dragi slušatelji Radio Marije. Amen. Evo, zahvaljujemo se monsignoru Andriji Anišiću na upućenoj riječi. I evo, prije nego što se oprostimo od vas, poslušat ćemo još jednu pjesmu u izvedbi molitvene zajednice Proroci i vokalno-instrumentalnog sastava Ritam vjere. I još jedno podsjećanje, u sredini crkve nalazi se kaset u kojem možete ostaviti vaš dobrovoljni prilog. Naše poticajno geslo je slušajte nas i pomozite nam. Nakon što ste nas slušali uživo i ne samo slušali, nego i gledali, evo, molimo vas da nam i sada pomognete. Ponesite sa sobom i program Radio Marije kako biste bili upućeni i znali kako nas lakše možete pratiti, preko koje frekvencije možete slušati nas, ali također i da znate izabrati neke emisije koje su možda više za vas, koje su više u vašem interesovanju. Evo, u programu su naznačeni i načini na koje nam možete pomoći i broj našeg žiro računa. Hvala još jedanput svima i mirna vam, blagoslovljena i laka noć.